Došli smo iskazati poštovanje prema svim preminulima, osobito prema hrvatskim braniteljima, prema onima koji su dali najviše za slobodu i za neovisnost moderne hrvatske države, a isto tako iskazali smo poštovanje i prema prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. Vjerujem da će ovih nekoliko dana, kada će brojni naši građani diljem Hrvatske također obilaziti groblja, izdavati poštovanje svojim najmilima, ljudi biti u okvirima ovih okolnosti, a to je rastućeg broja zaraženih od COVID-19, pa ih stoga i ovim putem pozivam na oprez.